Lijepi pozdrav dragi gledateljice i gledatelji i naravno ušli smo u područje grada Otočca. 15 sati 7 minuta, 12 uspješnih, lijepih, sunčanih 12 stupnjeva. Dan je prelijep bio, još 2 sata i onda počinje mrak. Lagano ćemo otići spavati. Doći će nam sutra subota i tako vam se to vrti i vrti. Vidite kako je brzo ova godina na izmaku prošla. Prvi mjesec, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, osmi, deveti, deseti i jedanaesti, jedanaestog. Cesta suha, lišće laganim tempom otpada. Pogled na prozorinu, na Vital, na sunce, na Velebit, sve je lijepo za pogledati. Izlazimo iz Poduma i ulazimo u Otočac. Pogledajte kako je lijepo, oblak i sunce, cesta. Samo tako. Prometa nešto i nema. S lijeve strane aerodrom, Otočac, još uvijek nema pomaka. Trava zelena. Žitarice su već izrasle dosta, sad im je potreban snijeg, da, ali ništa od snijega, ništa ni od padalina. Dolazimo na rotor, lijevo se ide za Gospić, prvi izlaz je Otočac, evo pogledajte vi sad ovu brzinu prestizanja. Dacia Duster. Evo vidite s desne strane kako napreduje Pemper, njegova buduća tvornica. A tu je naš Alen Jergović, sad će on nama blicnuti, gledajte sad, neće, zato što ne vozi Alen, nego vozi njegov radnik. Njegov radnik vozi, mislim da je to gospodin Jurković, nisam dobro vidio. Eto, svašta vidite na cesti, zabilježite svakakve trenutke i to je to. Lijepi pozdrav iz našeg lijepog grada Otočca, koji je svaki dan sve ljepši i ljepši. Šahte su vrhunske,
Burić kosi travu. Ajmo Buriću. Evo i zamiriša trava. A? I to je fino. Ti niš neš da pričaš, ko da si neka mutava danas zbog. Ja sjedim i slušam. Znaš kako su prije kad su mi bili klinici, onda neko kad ne priča, onda smo ga zvali muta. Muta. I ne znam zašto su govorili mutava, kao mutav si ko mutava Marija. Ne znam zašto je to. Stigli smo u Otočac, u sami centar grada. Stigli, sad idemo kući. Kući, idemo kući. Kući, idemo kući. Kući, idemo kući. Idemo kući. Pozdrav svima vama. Tu je krešo električar.